nekako smo sa ovim 21. Siscia Open Jazz and Blues Festivalom, odnosno šestim danima džeza Damira Kukuruzovića, kad kažemo 21. onda to nekako smatramo potpunom onom punoljetnosti, a takva ozbiljna punoljetnost traži i nekakav spektakularni program. Tako ćemo mi spektakularno i započeti u društvu uistinu vrhunskih, svjetski poznatih, priznatih glazbenika s koje su mnoge generacije istasale kada su se 80-ih godina oformili i zauzeli svjetsku scenu, Gypsy Kingsima. I upravo tada dvije su obitelji ih pokrenule, Reyes i Baljardo, i upravo Tonino Baljardo koji ih je i začeo dolazi evo ovdje na scenu našu u Sisku jazz scenu. Sve je započelo nekako s jednom lijepom obiteljskom inicijativom kada je moj šogor, Damirov inače brat, Goran Kukuruzović, za jednog obiteljskog ručka rekao što kažeš na to da evo pozovemo baš Gypsy Kingse, i on se evo ponudio kao generalnim pokroviteljem, dakle krenula ta jedna lijepa cijela inicijativa, bratu njegovome u čast, a nekako volim reći da je Damir od svih nas, ne samo nas iz nas obitelji, jel? I onda njemu u čast evo smo se svi nekako udružili zajedno u produkciji sa Music Time-om i evo iznjedrili produkcijski jedan uistinu zahtjevan projekt s kojim ćemo započeti ove tako nam važne dane. Ništa manje značajni nisu niti glazbenici koji će nakon toga uslijediti, jer pred nama su uistinu vrhunski koncerti, pred nama su odmah dan nakon toga vrhunski jedan slovensko-nizozemski trio, Ratko Zjača Triology, koji su sada se upravo vratili iz Kine, a odmah kane krenuti na jednu evropsku turneju iz Francuske pa prema samome sjeveru, i na tom svom putu uspjeli smo ih zaustaviti upravo na ovoj našoj pozornici. Six String Orkestar je trećega dana i tako nekako smo uobičavamo zaustaviti se malo, predahnuti i pripremiti se za veliko finale, evo sportskim rječnikom u ovo vrijeme nogometa i svjetskog prvenstva, gdje će nas čeka u tom drugom dijelu jedna atrakcija Mavi Kan, onako je jedan sevdah u jazz maniri, Aleksandar Tomić kvintet, inače naš Siščanin sa beogradskom sada stalnom adresom, koji dolazi u društvu top glazbenika jazz orkestra Beogradske televizije, Green Hill Club Big Band sa 23 glazbenika na sceni su nam u tu subotu, sve prpošno u znaku swinga, i završavamo uobičajeno sa Damirovim dečkima, jer nekako mi je prazan festival kada to ne bi bili Damirov Django Group i Zoran Predin.